Melinda, nalazimo se u Pančevu u studiju Fenix. Radit ćemo vežbe za gluteuse, to je za guzu, i počinjemo u četvoronožnom položaju. Šake su ispod ramena, kolena ispod kukova i onda ispružimo jednu nogu, ispruženi su i prsti i samo ravno gore podižemo nogu. Pazite da se kičma ne pomera, da ostane pravo, uvučen je stomak sve vreme. Ponavljamo drugom nogom. Sada ćemo oko prva noga, podignemo je okružena na visini kuka i tu ćemo raditi male kružne pokrete iz kuka, znači cijela noga se okreće, ne samo stopalo. U drugom smjeru kružimo. Ponovit ćemo drugom nogom. Važno je i to da glava ostane pravo, da ne bude ovako podignuta, jer će vas zaboleti vrat. Znači samo pravo, ne treba ni da visi glava, a ni da bude zategnuta. U drugom smjeru kružimo. Dobro, sešćemo na pete i stegnemo se rukama, glava na čelu. Da okrenemo na leđa. Savijene su nam noge. Ruke ćemo staviti ispod glave. Noge su u širini kukova. I podižemo karlicu. Gore će biti izdah, a dole udah. Zadržat ćemo podignutu karlicu, stisnuti su nam gluteusi i samo ispružimo ruke i pomeramo ih pored tela i vratimo pored glave. To su statičke vežbe za gluteuse i oni su nam sve vreme zategnuti. Vratimo ruke ispod glave. Trudite se da od svake vežbe uradite barem 30 ponavljanja i imat ćete odlično zategnutu i lepo oblikovanu guzu. Pozdravljam vas!